Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novi Geek Jackpot video. Ovog puta govorit ćemo o možda i najpopularnijoj igri koju možete pronaći u kasinu, a radi se o ruletu. Ono što ćemo opisati su neke stvari koje možda niste znali o njemu, a apsolutno biste trebali prije nego što se upustite u igranje. Te će vam stvari pomoći na dva različita načina. Prvi je da naučite što izbjegavati i ne činiti dok igrate rulet, a drugi je kako u konačnici postati boljim igračem ove igre. Krenimo s nečim očitim što bi već svi trebali znati, ali iz nekog razloga čini se da malo tko to zna. Sistemi u ruletu jednostavno ne funkcioniraju. Najobičnijim surfanjem internetom možete naići na razne postove o strategijama koje mogu povećati vaše šanse za dobitkom i koje će dugoročno biti isplative. One su uglavnom objašnjene na poprilično privlačan način i kada ih igrate zaista se čini kao da nemaju mane. Čak i kada ih pokušate iskoristiti kratkoročno mogu donijeti neki dobitak i natjerati vas da povjerujete u njihovu isplativost. Međutim, dugoročno one neće biti isplative i to je važno shvatiti. Glavni razlog tome je ona nula koja postoji u ruletu jer upravo ona kasinu osigurava prednost nad igračem, a objasnit ćemo i kako. Ako uložite po 10 kuna na svaki od brojeva kojih ima 36 te na nulu koja je 37. broj, gdje god kuglica stala dobit ćete 360 kuna, a ukupno ste uložili 370. Također, ako odigrate na jednu od boja ili polovina, možete poduplati svoj ulog, ali potencijalnih ishoda u kojima ćete dobiti vaše oklade je 18, dok je potencijalnih gubitnih ishoda 19. Dakle, jako jednostavno shvatiti da kasino ima prednost nad igračem. To nas dovodi do još jedne stvari koju bi igrači morali znati, a to je da postoje dvije najpopularnije vrste ruleta. One su europski i američki. Europski rulet je ovaj rulet koji smo malo prije opisali i koji ima samo jednu nulu, dok američki ima dvije nule. Budući da je upravo nula razlog zašto kasino ima prednost nad igračem, lako je zaključiti da je američki rulet još manje isplativ od europskog. Stoga možemo reći kako ne postoji niti jedan jedini razlog zašto izabrati američki rulet ako vam kasino nudi izbor između europskog i američkog. Za kraj se okrenimo još jednoj značajki u mnogim ruletima koja može navesti igrače na krive odluke. To je statistika prošlih izvlačenja koja je uglavnom dostupna. U toj statistici igrači mogu vidjeti dobitne brojeve iz prethodnih izvlačenja, a malo je reći da ona ne bi trebala biti pokazatelj što odigrati. Unatoč tome, igrači primijete da je neki broj ili neka boja bila češća od drugih, te će iz tog razloga odigrati na nju. To nema smisla jer svako je izvlačenje zasebno, pa tako nema apsolutno nikakvog pravila i načina kako predvidjeti koji će biti idući izvučeni broj. Nadam se da ste u ovom videu uspjeli naučiti nešto što niste znali o ruletu i da bi vam to moglo pomoći u vašim idućim igrama. Ako vam je privlačan ovakav i sličan sadržaj, pretplatite se besplatno na ovaj kanal jer vam redovno donosimo nove i zanimljive videe. Hvala vam još jednom što ste bili uz Geek Jackpot i želim vam puno uspjeha uz vaše najdraže kasino igre.